Mauro Staraj i pjesma Ako jutra oči ne otpren dobili su najviše glasova publike na sinoćnjem Chanson Festu, održanom u prekrasnom ambijentu Kastavske Crekvine. Po izboru stručnog ocjenjivačkog žirija, najbolja chansona ovogodišnjeg 13. Chanson Festa je skladba Moj bit će celi svit u izvedbi Dine Antonića. Ne mogu to sad u riječi staviti nekako, jako mi je to sad čudno, ja jako volim ovaj festival, ovo mi je treća godina da sam ovdje i zahvalan sam prije svega Smiljanu Kirinčiću što me pozvao da otpjevam ovu njegovu pjesmu koja je zapravo savršeno odgovara onoj mojoj tihoj patnji, a to je jazz. Znači, to je moja definitivno prva ljubav i to je ona glazba koju nemamo toliko često priliku izvoditi, a zapravo ju uvijek u slušalice stavimo i slušamo negdje. Jako sam sretan, bilo što drugo da bi rekao, lagao bi je. Sinoćnje 13. izdanje Chanson Festa, festivala čakavske šansone, još jednom pokazalo bogatstvo čakavskog pjesničkog i glazbenog nasljeđa na ovim prostorima. Izvedeno je 20 novih skladbi, čime se broj pjesama na čakavštini koje su nastale za Chanson Fest popeo na 221. Prije svega što evo izdržavamo sve ove godine, napraviti jedan festival koji iz godine u godinu sve kvalitetniji. Prepuna Crekvina, 20 predivnih pjesama, raznolik festival, puno mladih autora i izvođača. Super, baš jedan vrhunac ljeta. Evo, komentirao sam gore, ljudi su se lagano vratili s godišnjeg, treba se vratiti na poslove i mislim da ovo je jedna savršena uvertira za povratak u realnost. Pjesme su baš da se malo zamisliš, promisliš o cijelom ljetu i da sad krenemo s novom energijom u nove pobjede. Nagrada za najbolji tekst ovogodišnjeg Chanson Festa pripala je Rajki Jurdani Šepić i to za skladbu Za kračunaj u izvedbi Antonija Krištofića. Nevija Riguto dobila je za izvedbu skladbe Mati nagradu za najbolju interpretaciju. Najpoznatija ljetna kastavska manifestacija, Kastavsko kulturno leto, koje ove godine doživljava svoje 26. izdanje, završava 10. rujna hvaljenom predstavom Njuške teatra Exit, koja je trebala biti izvedena na otvaranju manifestacije krajem lipnja.